neke od tema za koje smatrate da su problematične što su pale drugi plan. Što je sa ministrom Aladrovićem i sa njegovim sada statusom? Dakle, profesorica Đurđević je prije nekoliko dana upozorila da u ovakvoj vrsti postupaka nema nikakvog govora o ranoj fazi, jer u ovakvom postupku već je sastavljena optužnica u trenutku kad se od vlade traži dozvola. Što oporba misli da se sad treba događati sa Aladrovićem? Ja ću ukratko podsjetiti na hodogram HDZ-ovih muka sa kriminalom i korupcijom zadnjih samo nekoliko mjeseci. Dakle, nakon pravomoćne presude HDZ-u kao pravnoj osobi za kriminal i korupciju, predsjednik vlade Plenković je važno rekao da njegov HDZ nije taj HDZ. Čime stavio pomalo nezgodnu situaciju HDZ-ovce iz stare garde od predsjednika Sabora Jandrokovića, pa do Borića, Bačića i sličnih koji su bili još u onom HDZ-u važni. Kako to nije isti HDZ vidjeli smo vrlo brzo kada je po nalogu Europskog javnog tužitelja uhićena Gabriela Žalac i čelni čovjek Agencije za europske fondove, što su njegovi kadri. Dakle, vidjelo se da je to isti taj stari HDZ. Na naše primjedbe na ministre, predsjednik vlade prije nekoliko tjedana samo je rekao da se mi možemo nasaditi na trepavice, misleći na nas iz kluba Mosta, da on neće smijeniti nijednog ministra. Ironija sudbine je bila da dva dana nakon te izjave da mu ministar graditeljstva Horvat završi u zatvoru. Ministar graditeljstva u zemlju koja će uskoro se navršiti 2 godine od potresa u Zagrebu gdje nije učinjeno ništa, a o tragičnom stanju na Banovini da i ne govori. Završi u zatvoru. No ni to nije bio dovoljan razlog za pad vlade. Dovoljan razlog za pad vlade uz to s Horvatom nije bila ni činjenica da gospodin Validžić, prvi suradnik ministra Ćorića, ga izravno tereti i pokazuje nekakve mailove. Pa onda nije dovoljan razlog bio što u istoj toj istrazi zbog koje je Horvat završio u zatvoru se izravno spominje u dokumentima potpredsjednik vlade Milošević, za kojeg nije jasno zašto i on nije odmah uhićen. Pa smo čuli kako gospodin Pupovac na skandalozan način brani gospodina Miloševića, govoreći valjda da za neke ljude u Hrvatskoj ne bi trebali vrijediti zakoni i propisi i da valjda predstavnici manjina imaju neko ekskluzivno pravo da rade mimo zakona i propisa. I kao šlag na kraju dolazi ministar Aladrović, za kojeg se iznose optužbe koje su na razini onog školskog kriminala, jeli. On je ukrao test od razrednice i dao je nekome pitanja za test da može u potpunosti odgovoriti. To je razina na koju su oni sveli Hrvatsku. Bilo bi smiješno da nije žalostno. I kad je zatraženo skidanje imuniteta ministru Aladroviću, umjesto da bez pogovora, kad već nije pala vlada 5 koraka prije toga, nabrojio sam vam bar 5 koraka od kojih je svaki u demokratskoj zemlji nužan je pad vlade nakon njega, Plenković kaže kako on ima važnijeg posla od razmatranja tog imuniteta, da bi sutradan otišao u Dubai razgledati Expo. Eto, to je važniji posao. Jesu oni koristili to vrijeme da ustraše i prepariraju Aladrovića da ne bi pjevao dalje, da ga posluše, pa onda skinuli imunitet, ja to ne znam. Međutim, ponovit ću još jednom, mi se nalazimo u situaciji ozbiljnih geostrateških opasnosti, a mi na vladi imamo korumpirane, dakle, ucjenjive ljude.